ljeto proizvedena je prvi put u povijesti opera Dioklecijan koju je napisao Ivo Tjardović. Ivo Tjardović je jedan od najvažnijih Splićana umjetnika 20. stoljeća i obilježio je i dao identitet gradu Splitu. Dioklecijan isto naravno. I kad sam čuo da se u HNK, odnosno na Splitskom ljetu, postavlja opera, sjetio sam se toga kako je Tjardović i crta i rađa scenografije i kostime za svoje predstave. I nekako u tom procesu praizvedbe falio mi je taj element likovnosti i zamolio sam redatelja Lemu i Vicu koji je intendant i voditelj Slovenska da dobijem dozvolu da dođem tamo da crtam za vrijeme probe. Ja sam tamo crta, muzika me unila u neku vrstu transa zato što je to vrlo posebna muzika. Nije to onaj veseli rani Tjardović, nego jedna priča koja duboko zapravo prolazi neki intimni pejzaž. S jedne strane me parilo da je Tjardović kako odrastao u Palači cijeli život bio u kontaktu sa sjedom Dioklecijana kao i svi mi, a taj Dioklecijan kad ostvari sve, kad postane Bogo car, zapravo trune, jer neka nova ideja, neka nova svježina ranog kršćanstva zapravo ruši taj sustav imperije, moći, vlasti i dominacije nad drugim ljudima. To i onda se dogodilo da na brzinu crtam, radim i tako dalje, u toj nekoj vrsti transa i kad sam poslao Emi crtež, on se oduševio, upoznao me sa Herci Gazom koja vodi Tjardovićevu godinu i ima mogu izložbu sada u muzeju.